I evo nas na trećoj lokaciji, pješčanoj plaži sa par stijena koje se presijavaju na žarkom suncu. More je blago valovito, vidimo dijete kako samo stoji u pličaku na sigurnoj udaljenosti od stijena. Nemamo vremena sada razmišljati gdje je majka djeteta, jer Petrušenko je počela. I to, dragi slušatelji, velikim planom lica okićenog suhim cvijećem. Udaljava se od kamere i vidimo je kako spretno, moramo biti svjesni kako je teško plesati balet na sitnom pijesku, izvode kabrole koji prelazi u kup žet. Zahuktala se Petrušenko u trećem dijelu, vrlo vješto i brzo izvodi figure, tako da ju je gotovo nemoguće pratiti. A i od nekih nam zastaje dah, no potrudit ćemo se da vam sve prenesemo. Inače, Petrušenko se za plažu malo kostimski raskomotila, vjerojatno nam želi dočarati divlji život unatoč pustoj plaži. Vidimo dosta elemenata grčke drame i njemih filmova. Ona kao da tijelom priča priču o bijegu, možda su to oni nepoznati progonitelji iz druge lokacije, i Petrušenko kreće još žešće. Njen port de bras je naprosto podivljao, izvodi uzastopne ronde de jambe. Ljudi, što je ovo? Što je ovo? Da li je to moguće, ljudi? Ludnica, kakva sreća, ljudi moji! Petrušenko se bacila u more i kroz sinkronizirano plivanje kreće se prema kopnu. Dijete i dalje stoji u pličaku na odstojanju od 3 metra. Petrušenko izlazi i izvodi svoj pobjednički bateri i turan ler visoko. Visoko! Voda, bolje reći more, ušlo u uši i odvelo je ravno u pobjedu. Bravo, Petrušenko! Bravo!